imate neku vrstu intime, kao da imate plažu samo za sebe i tako konstantno ste u prirodi. U posjetu su došli prijatelji iz Norveške. Down on the corner here, on the edge. Ovdje smo ugledali lijepo mjesto, plažu za fotografiju. Ovo je zaista fantastično mjesto. Prvi put sam ovdje, dolazim iz Norveške. First time. What's your country? Norway. Crvena glavica nije samo